Dobar dan i na početku hvala vam da ste došli na ovu konferenciju za medije političke platforme Možemo. Ja sam Damir Bakić, sa mnom su danas kolegice Rija Bilić i Sandra Benčić i rekli bismo nešto o prošlotjednoj raspravi o nacionalnom planu oporavka i otpornosti i događajima vezanim za to. Mi smo dakle u Saboru prošli tjedan raspravljali sažetak nacrta nacionalnog plana oporavka i otpornosti, jer naprosto to smo dobili na uvid. Ne plan, ne nacrt plana, nego sažetak nacrta. I u tom pogledu vlada nam je naravno još mnogo toga ostala dužna. Raspravljati o takvom dokumentu bez konkretnih mjera, bez akcija, bez indikatora, bez rokova, bez novčanih vrijednosti pojedinih projekata, naravno da je zapravo nemoguće. Analiza i rasprava su zapravo nemoguće. Međutim, mi smo u raspravi pokušali komentirati barem ono što se iz tog dokumenta dalo iščitati. I generalno govoreći, nekako na tri skupine problema smo naišli i njih smo zapravo u saborskoj raspravi isticali. Prije svega, vidljivo je da je taj dokument zapravo neambiciozan. Poznato je dakle iz dokumenta da nam je na raspolaganju bilo gotovo 10 milijardi eura, od čega 6,3 milijarda eura bespovratnih sredstava i 3,6 milijardi eura zajmova. Vladin dokument, vladin dakle nacrt ovog prijedloga, predviđa dakle projekte samo u vrijednosti oko 49 milijardi kuna, što odgovara samo ovom bespovratnom dijelu, s jedne strane. S druge strane, na mnogo načina taj dokument je samo popis dobrih želja. Dakle, koliko god se mogli složiti sa nekim popisanim ciljevima i željama, taj dokument ne sadrži mehanizme, ne sadrži dakle projekte, ne sadrži konkretne prijedloge i projekte s kojima bismo mi taj ciljeve mogli realizirati. Kao primjer navešu samo seriju proklamiranih ciljeva u obrazovanju. Mi dakle kanimo svesti razinu nepismenosti naših 15-godišnjaka, matematičke, prirodoslovne, jezične nepismenosti, svesti razinu te nepismenosti na pola. Kanimo povećati udio gimnazijske populacije među srednjoškolcima za 1/3. Kanimo povećati za 1/6 broj diplomiranih u STEM-u. Kanimo za 50% povećati produkciju vrhunskih znanstvenih radova. Kanimo još mnogo toga lijepog napraviti, to piše u nacrtu tog u sažetku nacrta, a zapravo nije jasno kako. Ne samo što je problem što građani Republike Hrvatske i svi oni koji su trebali sudjelovati u izradi nacionalnog programa oporavka, a to su u prvom redu oni koji bi trebali koristiti ta sredstva, dakle naši poduzetnici, obrtnici, radnici, sindikati, udruge civilnog društva, nisu sudjelovali u izradi tog plana, nismo sudjelovati mogli niti mi kao saborski zastupnici i predstavnici svih građana, nego je dodatno HDZ oko cijelog pitanja nacionalnog programa oporavka i otpornosti kao i nove financijske perspektive 2021-2027. godina napravio kao i uvijek privatni biznis koji se plaća javnim novcima. Tako primjerice, ako ste spremni platiti cijenu za privatni seminar, mogli ste o nacionalnom programu oporavka i otpornosti slušati još u 11. mjesecu, dakle u studenom prošle godine, i to od strane ni manje ni više nego upravo koordinatora tog programa, posebnog savjetnika premijera Zvonimira Savića. Isto tako, prošli tjedan isti taj Zvonimir Savić je bio na jednom isto tako naplatnom seminaru gdje se kotizacija plaćala 500 kuna po osobi, gdje je objašnjavao detaljno što se nalazi u nacionalnom planu oporavka i otpornosti, sve ono što mi u Saboru nismo mogli čuti. Jednako tako, sličan seminar bio je početkom travnja u organizaciji tvrtke Team for PIN, gdje je sudjelovao ne samo Zvonimir Savić kao koordinator tog izrade nacionalnog programa oporavka i otpornosti, nego i ministrica Tramišak, nego i ministar Ćorić. Dakle, ono što se događa je da najviši državni dužnosnici odlaze na seminare na kojima se informacije koje su javne i koje trebaju biti dostupne svim građanima Republike Hrvatske prodaju u režiji najčešće, to moramo reći svi mi koji pratimo EU consulting sektor, jedne firme, a ta firma je Team for PIN.